svima! Evo, ovo je prvi put da snimam u HD rezoluciji, općenito da snimam prvi put kamerom. To sad sam se služila svojim jednim laptopom, ali mislim da je došlo vrijeme da ipak pružim nešto kvalitetniju snimku. Pa eto, za danas sam se odlučila jedan veoma jednostavan look. Eto, radi se o jednoj paletici, Givenchy paletici. Boja je 50. Match Easily. Evo, sad ćemo približiti. Ne znam da li možete primijetiti i usne su, mislim da se radi o Maybelline. Da, radi se o Maybelline ružđu. Eto, samo da fokusiram. Eto ovako. Pa možemo krenuti. Paletica iznutra. Uzet jedan običan kist. Kupala sam ga u Miloju. Mislim da je bio nekih 9-10 kuna. Uzet ćemo ovu ovdje boju. Nađet ćemo ovdje. Ovako. Ovu ovdje nijansu. Eto, trebamo dosta da fokusiram. I nanijeti je preko ove. Zatim ću uzeti ovu ovdje i nanijeti je u unutarnji kut oka. Tako. Large flap. I uzeti ovu najsvjetliju bojicu kao highlight. I nanijeti je ispod obrve. Moramo to lagano izblendati. Tako da smo gotovi sa sjenilima. Uzet ću L'Oreal tuš. Protresti. I nanijeti na oči. Eto tako. Mislim da je bilo to. Evo sad da vam pokažem tuš. Eto tako. Uzet ću Max Factor Experience maskaru. Eto, crna. I nanijeti je. To je bilo to što se tiče od drage moje. Izgleda ovako. Još naravno moramo staviti rumenilo. Ja sam bijela ko krpa. A u tu svrhu sam odlučila uzeti svoju paletu rumenila. Eto, ne znam ako možete dobro vidjeti. Uzet ću, ovo je Maybelline kosi kistić. Uzet ću ovu ovdje. I to je bilo to. Eto, to hvala. Pa pa.